dijelu. Što se tiče Zavoda za zdravstveno osiguranje i tih promjena koje generiramo mi iz Zavoda, mogu reći da će biti podosta promjena. Onu glavnu koju bih htio izdvojiti, a tiče se prije svega zdravstvene javnosti, znači bolnica, je uvođenje sustava DRG-a, takozvanog, koliko god sad javnost o tome zna ili ne. Radi se dakle o sustavu po kojem će se vršiti šifriranje i fakturiranje usluge zdravstvene zaštite na bolničkoj razini prema jedinici usluge. To bi bila ako najjednostavnija definicija tog što je to, da ćemo ove godine krenuti u izvedbu tog projekta. Zavod za zdravstveno osiguranje na to spreman. Još čekamo dvije bolnice, Kliničku bolnicu Mostar i RNC, da usklade, odnosno integriraju svoje informacijske sustave sa IZIS-om i onda ćemo imati nešto što, čime ćemo se doista moći ponositi, a to je da ćemo u taj sustav staviti kompletne usluge zdravstvene zaštite na bolničkoj razini. To vam u dobro širokoj okolini nema još nigdje integrirano, odnosno stavljeno primjer. Zdravstvo, to smo mi svi. S druge strane, zdravstveni sustav, o njemu trebaju brinuti, tako su zakoni predvidjeli, Zakon o zdravstvenom osiguranju, jednako tako Zakon o zdravstvenoj zaštiti, da šira društvena zajednica ima odgovornost za funkcioniranje tog sustava. Znači, kako god osnivač domova zdravlja na primarnoj razini, znači to su općine i gradovi, tako jednako županije, kantoni, njihove vlade i skupštine za osnivanje kantonalnih bolnica, odnosno općih bolnica ili federacija koja je nadležna kliničkim bolnicama kao osnivač. Znači, oni se moraju definitivno uključiti u brigu o funkcioniranju sustava zdravstvene zaštite. U protivnom, ako bi to ostalo kao što sad percepcija jeste u javnosti, najširoj, da financiranje zdravstvenog sustava jest jednako Zavod zdravstvenog osiguranja. Što apsolutno nije istina i to nas dovodi u jednu situaciju iz koje ćemo vrlo brzo shvatiti da nema izlaza. Ako naravno nastavimo ovim pravcem marširati. Neće to biti dobro jer Zavod zdravstvenog osiguranja jest naravno glavni izvor financiranja za zdravstvenu ustanovu. I financira je vrlo vjerojatno sa najvišim postotkom, neće to sada gađati koji je to, ali osam drugih zakonom predviđenih izvora financiranja je zanemareno. Tek nekoliko općina u našoj županiji, mislim dvije ili tri, se uključuju povremeno u brigu o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a drugi to uopće ne prepoznaju kao brigu koju oni trebaju voditi oko toga. Međutim, osvješćivanje šire društvene zajednice, posebice onih koji odlučuju o tom sustavu, moraju se podizati na višu razinu, a sustav zdravstvenog osiguranja stavljati u poziciju prioriteta. Kad je u pitanju Zavod zdravstvenog osiguranja u našoj županiji, pitanje koje ste postavili, a to je pitanje stabilnosti i financiranja sustava, mi s aspekta zavoda možemo reći da ono novaca što zavod ima, doista s njima raspolažemo i upotrebljavamo na najoptimalniji način za financiranje zdravstvene zaštite, možemo biti zadovoljni toliko što ta sredstva koja prihodujemo, rashodujemo i na najoptimalniji način i držimo stabilnost zdravstvenih ustanova koliko je moguće na toj najnižoj nekoj razini stabilnosti, a ta stabilnost, kad ovdje govorimo, jest u činjenici da plan i prihodovni i rashodovni pratimo, a to znači da onda svakog prvog ili prvih pet dana u mjesecu zdravstvene ustanove u skladu sa ugovorom koji imaju sa zavodom imaju tranše predviđene tim ugovorom za njihove plaće, bruto plaće i materijalne troškove. U okviru tih sredstava, kakva god ona jesu, zdravstvene ustanove mogu na vrijeme računati i u tom pogledu nema debalansa i nema nekakvih poremećaja. I mi to nazivamo tom stabilnošću na nekakvoj minimalnoj razini. To je ono što zavod može činiti, mi za sada to činimo uspješno. Ali da je to zdravstvenim ustanovama dovoljno, nije. Pitanje što znači dovoljno. Pitanje kakvu zdravstvenu zaštitu želimo. Što sve želimo financirati, koliko toga možemo. E to je pitanje sada politika koje se tiču sustava zdravstvenog osiguranja, odnosno zdravstvene zaštite. I pitanje, tu se pokreće pitanje. Jedna je konsolidacija bolnica koje su
teškoj situaciji. I drugo je pitanje njihovog tekućeg financiranja. E, o tome će morati razgovarati i dogovarati i donositi odluke ministri, vlade i tako. Markice, takozvana markica, to je dakle premija osiguranja koja zamjenjuje odluku o participaciji. Odluka o participaciji osiguranika za pojedine zdravstvene usluge zdravstvene zaštite je donesena prije 10 godina, ako se dobro sjećam. U toj odluci su nabrojene tamo 134 usluge zdravstvene zaštite u kojoj su i upisane cijene, odnosno visina participacije s kojom osiguranik participira u pružanju pojedine od njih tih usluga. 2006. godine je ova skupština ove županije donijela odluku da će tu odluku o participaciji zamijeniti premijom osiguranja za sve osiguranike jednako i da ona na godišnjoj razini iznosi 20 maraka. Do sada se ta odluka nije mijenjala i ona je za nas obvezna i nije primjenjiva. 2009. godine, znači 3 godine poslije ove odluke, je donesen po prvi puta paket osnovnih prava u federaciji na razini federalnog ministra, odnosno vlade, i taj paket bi trebao, sad bi bilo red stvari da se ove odluke županijske usklade s tim paketom osnovnih prava. Paket osnovnih prava definira ta prava i odnosno oslobađa neke od kategorija od participacije. Naša županija još to nije uradila. Kad se donese odluka u skupštini, zavod će je provoditi jednako kao i ovu koju provodi sada. Hvala.